Dakle, Silvano Hrelja je zastupnik u Hrvatskom saboru sa svojim mandatom. Mi smo dogovorili jedan protokol o razumijevanju i suradnji koji će trajati cijeli mandat, dakle do kraja saziva ovoga Hrvatskog sabora. Ključni element te buduće suradnje, o kojem ću nešto više reći na preskonferenciji u vladi, on osobno je ministar Aladrović, je upravo ono područje kojim se on najviše bavi. A to je područje, naravno, pitanja poboljšanja prava umirovljenika, naših sugrađana starije dobi, borbe protiv siromaštva. I kroz razgovore koje smo vodili već dulje vremena, zaključili smo da njegove ideje i nacionalna razvojna strategija, nacionalni plan oporavka otpornosti, program vlade, u potpunosti konvergiraju kada je riječ primjerice o pitanju povećanja obiteljskih mirovina. Dogovorili smo određene zajedničke aktivnosti koje će rezultirati i zakonskim prijedlozima. Prema tome, mogu reći da će gospodin Hrelja u budućnosti podržavati zakonske prijedloge vlade i konzultirati se s nama o onim političkim pitanjima koja su, s obzirom na njegovo biračko tijelo, izrazito važna. Ja se veselim suradnji koju smo, mogu reći, u jednom smislu projektnog karaktera imali i kroz prvi mandat. Ja odbijam uopće tu tezu o saborskim zastupnicima kao nekakvim žetončićima. Mislim da je to sramotno da se uopće na takav način govori o saborskim zastupnicima. Podsjetit ću još jednom sve, svako ko dobije povjerenje i izbori izravan saborski mandat, ima mandat koji je neotuđiv, neopoziv. Dakle, on može raspolagati s njim na način koji želi. Mi poznamo dobro gospodina Hrelju, poznamo jako dobro i Hrvatsku stranku umirovljenika. I s te strane, mi smo otvoreni za suradnju i sa drugim. Ja sam rekao to prošle godine, ako se sjećate. Svako ko želi podržavati vladajuću većinu i našu vladu je dobrodošao. A onda ćemo razgovarati o tome tko je taj. Sa gospodinom Hreljom dogovorili smo konkretnu suradnju koja će biti dobra i za ona pitanja koja su i njemu i nama važnija, a to je borba protiv siromaštva i suradnja sa njim kao čovjekom koji dugi niz godina evoluirano sva pitanja koja se tiču pravog umirovljenika. Vidio da je Hrvatski sabor danas usvojio tu točku kao jednu točku dnevnog reda. Predsjednik Hrvatskog sabora će odlučiti kad će o tome raspraviti, nakon toga će se glasati. Ako se ne izabere predložena kandidatkinja, promijenit će se procedura pa ćemo izabrati nekog drugog. Ne pitate što će biti, ja kažem da će biti uvrštena točka u dnevni red, da će biti glasanje o kandidatkinji. Ako kandidatkinja ne prođe, ići će se u novi javni poziv kako bi se neki drugi ljudi javili na taj poziv. Hoće li doći do neke pravne krize? Ne.